Da sudbina ima čudne puteve, to najbolje znaju u ovom mjestu. Do jučer niko nije ni čuo za njih. Putokazi ne postoje, osim ono koji je postavljen prije dan ili dva, da ovdje živi najbolji glumac u BiH. Na prvi pogled čini se da tu nema nikog. Poneki auto, vozač se vraća s posla, skupljanje otpada. Ostali su krenuli pred junaka iz susjedstva. Dočekan je kako je i zaslužio. Herojski. Berlin je lijep, kaže, ali nigdje nije kao kod kuće. U ovoj kući naziv živi sa svojom porodicom. Život mu se svodi na puko preživljavanje. Iako nema posla ni zdravstveno osiguranje, priboren je skupljati željezo kako bi prehranio porodicu. Doslovno ispod ljudskog dostojanstva. Porodica Mujić iskusila je nefunkcionalnost zdravstvenog sistema. Šta je bilo, Limanović, jeste uplatili? Senada je danima nosila mrtvo dijete u utrobi jer nije imala novca za operaciju. Žao mi je. Njihova tragedija prikazana je na festivalu u Berlinu. Nikad u životu nismo se nadali da ćemo stići do filmske festivale Crvene tepije do Berlina. Prvi put u životu smo imali neko ovo iskustvo. I vraćanje iz Berlina sa Danicom, sa svojom suprugom, ono, bilo mi je stvarno nešto naj života. A ovo što se dešava, ovo je samo san kroz život i ostvarenje neke želje naše. Život mu se promijenio preko noći, ali skromnost nije izgubio. Porodica mu je i dalje na prvom mjestu. Želi odgojiti svoju djecu da ostanu humani. Nije jednostavno ni u kući do njegove. Hašim uglavnom cijepa drva. Kao i naziv, očekuje da Romi dobiju bolji položaj u društvu. Pošto ja nemam kola, nemam ništa, s kolicima idem u otpad. Kupim otpad po smećima, po kanalima, kopam, nekako izovim, izvučem i djecu hranim. E tako. Socijalno ništa, ima malo doplatke na djecu, ali nema od toga ništa, ne mere se mjesečno živit. Glamur Crvenog tepiha ostaje lijepa uspomena. Naziv ne želi biti glumac. Senada i on želi da imaju posao, da se mogu brinuti o budućnosti svoje djece. Ja mislim za sad da ću se baviti s poslom isto kao što smo se i bavili. Što isto moj muž radio sa starim otpadom, željezom, ja u kuću kao domaćica. Već sutra moraju nastaviti gdje su stali. Uz vjeru u Boga, kažu, počinju novu životnu epizodu za koju se nadaju da će biti znatno bolja od prethodne. Aksel Zajmović, Al Jazeera, Poljice, Lukavac.